Evo, dobar vam dan i na kraju. Slijedi nam zadnje predavanje za današnji mentorski dan. To su izazovi u radu učitelja. S nama je gospođa učiteljica Olgica Malkoč-Vincelj, koja će nam nešto više reći koji su zapravo izazovi u radu učitelja kada je riječ o učenicima s teškoćama. Pa ja evo prepuštam riječ i sretno u predavanju. Hvala vam. Hvala vama i dobar dan svima. Zahvaljujem se svima što ste ostali i na ovom današnjem zadnjem izazovu. I evo, možemo početi. Izazov, sama riječ danas, što vam to znači? Vjerojatno ste i vi danas doživjeli mnogo izazova. Izazova možda koje ste sami birali ili neki koji su vam možda nametnuti. Što je to izazov, možemo dugo govoriti o tome, ali izazov bismo svakako trebali prihvatiti kao jednu pustolovinu. Prihvaćanje izazova nosi priliku da se unese dobra promjena, neko znanje, nova vještina ili sposobnost. Pa prema tome pozivam vas da danas budete s nama i da zajedno prođemo kroz ovaj izazov. Kažu da je izazov u početku težak svaki i baš zato postaje prilikom za učenje i za usavršavanje. A kada nam je zapravo teško? Evo, možda bi svako od nas mogao dati neki svoj odgovor na to pitanje. Ali ono što je meni zapravo teško, ne samo kao učiteljici koja već posljednjih 10 godina radi u osnovnoj školi, već i kao majci djeteta koji ima teškoće, jesu zapravo teškoće. Dakle, kada nam je teško, pa teško je kada su teškoće. Uistinu je teško kada su teškoće i kada pitate učitelje u razrednoj nastavi, oni će vam reći da nekako imaju osjećaj da je svake godine sve više i više učenika koje imaju teškoće. Je li to stvarno tako? Evo pogledajmo rezultate nekih naših statistika. Danas u Hrvatskoj živi 32.101 dijete sa invaliditetom i sa većim teškoćama u razvoju. Od toga 25.146 učenika u hrvatskim i osnovnim školama. Dakle, vi ste onaj neki učitelj, njihov pomagač, karika između nastavnog sadržaja i njihovih snaga, njihovih potreba i svega onoga što oni mogu, ali nažalost i onoga s čim imaju teškoće. Zašto mi dakle imamo osjećaj da je više teškoća? Radi se o sljedećem. Svake godine u Hrvatskoj rodi se oko 4000 djece koji su u riziku od razvojnih odstupanja. Neće svako dijete od te 4000 imati neke teškoće, ali sama činjenica da se radi o riziku od razvojnih odstupanja upućuje nas da bi dijete trebalo proći program rane intervencije. Međutim, prema UNICEF-ovom istraživanju koje je provedeno 2020. godine o stanju rane intervencije u djetinjstvu, procjenjuje se da u Hrvatskoj trenutno samo jedno od osmero djece koje treba koristiti uslugu rane intervencije to zapravo i može. Dakle, postavlja se pitanje što ih sa onih sedmero, što se dogodilo, zašto nisu koristili uslugu rane intervencije, zašto se već nešto nije dogodilo prije škole i jesmo li mi stvarno prvi koji vidimo neki problem, teškoću i jesmo li mi prvi koji govorimo roditeljima o toj teškoći. Pa pogledajmo kad se radi o predškolarcima, imamo li neke naznake da će doći do teškoća u osnovnoj školi? Svaki roditelj najbolje poznaje svoje dijete, svaki roditelj najviše i voli svoje dijete i ponekad mu je teško prepoznati da dijete ima neku teškoću, ali postoje simptomi koji su vrlo jasni kod djece sa teškoćama. Ono što ćete primijetiti, recimo kada se radi o glasovno-govorno-jezičnim teškoćama, jesu problemi govora. Osim što dijete počinje kasno govoriti, često imaju i pogrešan izgovor određenih glasova ili riječi. Djeci nedostaje neka riječ.
I to je ono što mi nastavnici dosta često čujemo, ali ne samo mi, nego i tete u vrtiću, okolina djeteta, obitelj djeteta, dakle problem govora se jasno čuje. Djeca koja imaju teškoće u razumijevanju često ne mogu brojati, odnosno brojanje, učenje brojanja im je otežano, teže pamte boje, pjesmice su im teške jer ne mogu shvatiti rimu, ne mogu samostalno i ni proizvesti rimu i teško im je neko nabrajanje kao što je na primjer dani u tjednu ili nešto slično. Svi ti problemi, ako se ne rješavaju na vrijeme, mogu dovesti do problema u interakciji sa drugom djecom. Dijete koje ima problem govora, odnosno jezične komunikacije, svjesno je da ga drugi ne razumiju. Zbog toga je ta socijalizacija otežana i često djeca postaju i ljutita i uzbuđena ili se pak samo povuku. Jedna od predškolskih vještina koja bi se trebala razviti, dakle prije škole, jesu i odnosi u prostoru, odnosno razumijevanje i nabrajanje tih odnosa u prostoru. Međutim, za mnogu djecu tu se pojavljuju neke teškoće. Kasnije će to u školi moći prepoznati, recimo u matematici, kada dijete mora nabrojiti prethodnika ili sljedbenika broja, kada mora odrediti koji je broj neposredno ispred broja ili iza broja, ili pak u hrvatskom jeziku u redoslijedu priče. Isto tako, znači, ti su predznaci i u predškolskoj dobi. Zatim, ono što još možemo primijetiti prije škole, a i u školi, jest da su djeca koja imaju teškoće malo neurednija. A konkretno tu ne mislim da su djeca neuredna, jer danas znamo da su sva djeca onako neuredna, dakle bitnija im je dobra igra i zabava, više nego uredna majica i to je tako i treba biti. Međutim, djeca koja imaju teškoće u razvoju, često im je potrebna pomoć pri organizaciji vlastitih stvari. Dakle, ne mogu se snaći sa svojim stvarima, ne znaju gdje su šta stavili, ne mogu si dobro to isplanirati niti organizirati. I potrebna im je pomoć u nekakvim jednostavnim radnjama kao što je, na primjer, oblačenje. Isto tako, deficit pažnje prepoznajemo prema tome koliko dijete može zadržati određeni fokus, koliko dugo može crtati ili igrati neku određenu igru. Evo i ovdje ste već, kad govorimo o predškolarcima, mogli prepoznati neke teškoće koje će se javiti početkom učenja u osnovnoj školi. Pa zašto se rano ne intervenira, postoje mnogobrojni razlozi. Kada dijete dolazi u školu, suradnja sa roditeljima, mi naravno kao učitelji očekujemo kada prepoznamo neku teškoću, upućujemo roditelja na to, očekujemo da roditelj obavi timsku obradu i očekujemo, sad ćemo lijepo surađivati sa roditeljima, oni će biti naši partneri, mi ćemo se sve dogovoriti, otvoreni smo, komunikacija koju smo zamislili bi trebala biti takva da roditelj prihvaća ono što smo rekli. No često to tako ne bude. I sad postavlja se pitanje zašto je tome tako. Evo pa ovdje su zapravo četiri faze koje su tipične faze procesa prihvaćanja teškoće djeteta. Nijedan roditelj ne sanja o tome da će se roditi njegovo dijete i imati teškoće. Svi želimo djecu i sanjamo da će ta djeca biti idealna, savršena, a kada se dogodi neka teškoća, zapravo i roditelj prolazi kroz faze procesa dok ne prihvati da dijete ima određenu teškoću. Te četiri faze počinju sa poricanjem. U poricanju vam je najklasičnija rečenica, evo ovo se meni ne događa, pa nije to istina, ne, moje dijete nema teškoću, idem po drugo mišljenje. Što zna ta teta, što zna ta učiteljica, ona je i onako prestroga, da je u nekom drugom razredu, možda to ne bi tražili od njega. Ide zapravo
roditelj tu reagira sa nevjericom, sa jednim izbjegavanjem i sa strahom. Iako su danas roditelji dosta pristojni i možda vam to sve ne kažu u lice, svakako će doma procesuirati ono što ste im rekli na informacijama i u nekom trenutku će pomisliti pa sigurno da je kod neke druge učiteljice možda to ne bi bilo tako. Ta faza će trajati određeno vrijeme i danas ćemo isto tako razgovarati o tome kako vi možete utjecati na to da se ta faza skrati. Kako možete razgovarati i komunicirati sa roditeljem da bi on iz poricanja prešao u neku drugu fazu i konačno prihvatio činjenicu da dijete ima stvarno teškoću. I dakle, vrlo je bitna uloga nastavnika kako ćete razgovarati sa roditeljem. Druga faza jest frustracija. Pa zašto se sad ovo događa meni, što sam ja skrivio, pa taj sustav je ponovno kriv. Pa u ljutnji može roditelj izjaviti pa i onako logopeda nema edukacijskih rehabilitatora koje mogu sada dobiti, svi su privatnici. Zašto bi moje dijete uopće moralo ići negdje? Dakle, i taj dio ljutnje je normalan i prirodan dio procesa. Iz ljutnje prelazimo u fazu pregovaranja i u toj fazi pregovaranja zapravo roditelj, to je prvi korak do prihvaćanja. To je faza u kojoj roditelj traži smisao, traži rješenje. Već je nekako svjestan da dijete ima teškoću i sad želi podijeliti priču. I to svakako nije lak proces, pogotovo u društvu gdje se mame susreću na kavama i sva djeca imaju 5-0. A njegovo dijete možda ima poteškoće sa najjednostavnijim dijelovima svoje rutine. I tu je zapravo u fazi tog pregovaranja roditelj sam sebe pita, a što bi bilo da sam ja nešto drugačije napravio? Iz te faze pregovaranja u jednom trenutku, nakon vremenskog perioda, roditelj će prihvatiti činjenicu da teškoća stvarno postoji. I tu je tek trenutak kada se stvara neki pozitivan stav, ne samo prema djetetu, već i prema percepciji teškoće i poštivanju snaga i potreba. I tu zapravo roditelj može pružiti najveću podršku. On je zapravo u četvrtoj fazi prihvatio novu realnost, ne ignorira situaciju i prihvaća svoju odgovornost kao roditelja. I sad kad pogledate ove četiri faze, mi zapravo kao nastavnici očekujemo da smo odmah na četvrtoj fazi. A svaki roditelj će proći ove tipične faze procesa, neke kraće, neke duže i mi moramo u ulozi učitelja biti one koji će im najbolje pomoći. Pa dok dođemo do te faze prihvaćanja, uvijek se sjetite da ste prvo u fazi poricanja. Dakle, u fazi poricanja kada roditelj ne želi prihvatiti da dijete uopće ima teškoću, kada vam možda i kaže da, primijetio sam ja da on nešto radi drugačije, da primijetio sam da malo to čitanje ide drugačije, malo je drugačije piše, malo je neuredan itd. Ali zašto bi to roditelj sad prihvatio da se negdje pokrene s tim? Vi jednostavno kao nastavnik morate biti vrlo jasni i vrlo konkretni. Često mi radimo observaciju koja je jasna nama. A koliko je jasna ta percepcija naših zbivanja u razredu, koliko je jasna roditeljima. Mi bismo svakako kroz svoju observaciju trebali navesti i konkretne datume, primjere zadaće, zadatke koje dijete možda nije moglo usvojiti u nekom trenutku i zapravo predstaviti ih roditeljima. Ako prihvatimo da je prva faza poricanje, onda krećemo s tim argumentima. Argumentima prema roditelju. Argumenti koji su konkretni i koji će roditelju dati odgovor, evo zato, zbog toga ja trebam ići na timsku obradu sa djetetom. Zbog stvari koje se događaju u školi,
moram ići kod nekog vanjskog stručnjaka i tražiti procjenu. Nakon toga što budemo vrlo jasni, roditelj će imati manje prostora za vlastito poricanje i krenut će prema prihvaćanju teškoće s kojom se njegovo dijete nalazi. Ono što je jako bitno je da kontinuirano stvaramo neki partnerski odnos, da svakako budemo iskreni u komunikaciji i često mi kao nastavnici onako volimo malo ići niz dlaku, kako bi rekli, i nekako to sve staviti u jedan lijepi sklop da roditelju bude ugodno za čut. No, svakako budite iskreni. Uvijek se iskrenost isplati i navedite pozitivne i negativne strane. Ne samo pozitivne i negativne strane onoga što vidite u razredu, nego svakako obratite i pažnju na to da je timska obrada nešto novo za roditelja i navedite koje su pozitivne strane te timske obrade. Svakako izbjegnite dvosmislenost i budite jasni u komunikaciji. Isto tako dobro je da budete jasni u očekivanjima koje imate od tih vanjskih stručnjaka i da se nekako ogradite, odnosno da definirate ono što vi radite u školi kao nastavnik i ono što rade vanjski stručnjaci. To je svakako dobro zbog toga što će roditelj shvatiti koji je vaš dio posla i da kroz redovnu nastavu zapravo njegovom djetetu ne možete pomoći na taj način koji bi mogao neki vanjski stručnjak. Svakako je dobro da si pokušate vremenski ne ograničiti vrijeme razgovora. Ovakav jedan razgovor na koji ćete možda upućivati roditelje da s djetetom trebaju obaviti timsku obradu, ne možete svesti na 10 minuta. Dakle, imajte na umu cilj razgovora, svrhu razgovora i pokušajte vremenski ga ne ograničiti, nego ja staviti si pred sebe cilj da budete jasni i da dajete argumente. Isto tako, obavezno zapišite datum upućivanja na timsku obradu. E sad, ja bih voljela možda da me neko u komentarima ispravi ako ovo nije točno, no ja svakako volim zapisati datum kada sam uputila dijete na timsku obradu i to radim u onoj rubrici e-dnevnika, podaci o suradnji s roditeljima. Zapisujem to iz razloga što se timska obrada dosta dugo čeka. Čeka se oko 6 mjeseci, pa negdje i više. I zbog toga da ne bi prošao neki duži period od tog predviđenog, svakako volim to i zapisati. Kada dijete krene na timsku obradu, kao što već znate, ona je dijagnostički postupak koji prihvaća pregled i obradu psihijatra, psihologa, logopeda, defektologa, neurologa i EEG. Može se obaviti preko uputnice liječnika, ali može se obaviti i privatno. I sad mi roditelju možemo savjetovati da postoji mogućnost da ode privatno na taj pregled. Međutim, sam pregled psihijatra plaća se negdje oko 200 eura. Tako da kad pogledate koliko je to stručnjaka navedeno u ovoj cijeloj timskoj obradi, jasno vam je da će taj iznos i prijeći. Ono što je rečeno, tako da nemamo pravo nikako požurivati da timska obrada bude prije. Svi će se pregledi obaviti u jednom danu i najčešće trajanje te timske obrade je oko 4 do 6 sati. Nakon toga čeka se nalaz i nalaz je naravno koji dobimo, nalaz je obavezno urudžbirati u školi. I tek tada, znači u suradnji sa stručnom službom škole, postupat ćemo prema preporukama stručnjaka, odnosno djetetu je moguće, dakle, da će dijete biti na individualizaciji ili prilagodbi programa. Vi naravno kao nastavnici to jasno znate, međutim, zašto to govorim sada? Često se dogodi da neke postupke individualizacije nastavnici primjenjuju i prije nego što dobe nalaz, prije nego što bude timska obrada, sa svrhom da se olakša
učeniku. Jasno da je to u redu i jasno da će to nastavnik činiti. Međutim, što ako se zbog ocjena, recimo, roditelj ne želi uputiti na timsku obradu? Tu je zapravo jedna mala nelogičnost. Dosta nastavnika očekuje od roditelja da će otići na timsku obradu, da će tražiti stručnjake vanjske, jer dijete ima teškoću, a dijete istodobno prati redovni redovito obrazovanje i ocjene su sve odlične. Kada se upita nastavnika pa kako je to moguće, onda nastavnik objašnjava da primjenjuje te postupke individualizacije. Dakle, to je u redu donekle primjenjivati individualizaciju. Međutim, svakako bi za roditelje bilo dobro da vide da je neka razlika i u ocjenama i da dijete koje ima neke određene teškoće naprosto treba pomoć nastavnika. Jasno, plan individualizacije obavezno predstaviti roditeljima, dati na potpis i uputiti roditelje koja su njihova prava. To je nešto što možemo napraviti poslije timske obrade. I kad govorimo o pravima roditelja, tu ne govorim samo koja su prava unutar škole. Centar za socijalnu skrb i Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje za roditelje djece sa teškoćama uključuje neki sklop prava na koji se roditelji mogu opozvati. Konkretno, roditelji dosta često kažu ne možemo doći na red kod državnog logopeda, rehabilitatora, psihologa, a nemamo novac za privatnike. Ono što možete uputiti roditelje da pogledaju koja su njihova prava pri Centru za socijalnu skrb. Postoje mnoga prava koje roditelji djece sa teškoćama mogu ostvariti. Neki od njih su uvećani dječji doplatak, dakle koji se isplaćuje bez obzira na cenzus. Isto tako postoji pravo na invalidninu, pravo na njegu djeteta, skraćeno radno vrijeme i svakako da će se roditelj dalje moći uputiti koja su njegova konkretna prava pri Centru za socijalnu skrb ili pri Zavodu za zdravstveno osiguranje. Ono što će vam svakako pomoći u radu sa učenicima koji imaju teškoće jesu i udžbenici, radni materijali, zadaci za vrednovanje koji su izdani od strane školske knjige. Evo, u ovom slučaju svakako mogu spomenuti da uistinu dobivamo veliku potporu školske knjige i svakako im zahvaljujem na tome. Dakako, dijete će se koje ima teškoće uključiti u vanjsku terapiju i u suradnju sa vanjskim stručnjacima. I tu kada počinje, dakle kada je taj cijeli proces nekako, rekli smo roditelju, roditelj je to prihvatio, timska obrada je prošla, dobili smo nalaz, pripremili smo individualizaciju, dali smo roditeljima plan individualizacije itd. I sad znamo da dijete sudjeluje u nekoj vanjskoj terapiji. U tom trenutku svakako smatram da bi bilo potrebno da nastavnik se konzultira sa tim vanjskim stručnjakom. I svakako mislim da je to početak jedne suradnje koja može biti jako dobra. I vanjski stručnjaci koji rade sa djetetom koji ima poteškoće, svakako će vam moći dati neke savjete ili ćete vi njemu moći prepričati koji je točno dio nastavnog sadržaja koji radite u školi i dogovorit ćete neki način na koji će raditi vanjski stručnjak, a i tako prilagoditi isto svoj rad u školi. Mislim da je to jako dobro i svakako kada sam imala učenike s teškoćama u razredu, konzultirala sam se sa tim vanjskim stručnjacima i svaki put sam imala jako dobre povratne informacije. Ti vanjski stručnjaci vole dijeliti informacije,
vole ispričati ono što oni rade i tu je vrlo lako dogovoriti suradnju. A svakako je dobro za dijete, jer će dijete u tom slučaju svakako više i bolje napredovati. Evo, učenici sa teškoćama učenici sa teškoćama svakako su dakle naš izazov i ono što i mi moramo prilagoditi jesmo mi sami sebe. Mi moramo biti ta karika, ta poveznica, taj motivator koji će znati motivirati dijete, koji će znati surađivati sa roditeljima, koji će uključiti vanjske stručnjake i zapravo moramo biti jedan moderator obrazovanja. Kako krenuti sigurno nije jednostavno, pogotovo ako u razredu imate više učenika sa teškoćama, ako su te teškoće različite. I normalno je da se možda osjećate u tom nekom trenutku zbunjeno. Zato je u svakom slučaju jako dobro da ste danas i na ovom predavanju i da radite na tome, na toj prvoj stanici za nas, a to je svakako učenje. Mi nastavnici, da bismo mogli obrazovati učenike, svakako moramo učiti samostalno mi sami. Učenje o teškoćama za nas bi trebalo biti nešto što je kontinuirano i svakako trebali bismo se udružiti sa onima koji to znaju i oni koji mogu. Postoje različite udruge i centri podrške, pa neovisno o tome koju teškoću imate u razredu, postoje udruge koje vam svakako u tome mogu pomoći. Tek iz trenutka kad vi više saznate o nekoj određenoj teškoći, tek tada će vam se razvijati koje su metode i postupci koje biste mogli primjenjivati u nastavi. Ja ovdje danas nisam navodila teškoće zato što znam da ih vi znate. Isto tako, koliko znate o njima, to je sasvim drugo pitanje. Evo, ja sam prva generacija Bolonje. Mi smo imali zapravo kroz jednu godinu specijalnu pedagogiju. Koliko smo tamo naučili, ovisilo je i o nama. A ono što nas je dočekalo u razredu je svakako bilo nešto sasvim drugo nego što smo vidjeli za vrijeme fakulteta. Tako da, usavršavanja bi trebala svakako biti kontinuirana. I kroz stručnu literaturu, kroz stručna usavršavanja, kroz preporuke, jednostavno prvenstveno učiti o toj teškoći koju dijete u vašem razredu ima. To je prvi korak. Koji je drugi korak? Jest da krenete u rad sa tim djetetom. I teško je kad su teškoće. Moguće je da će dijete trebati dodatnu motivaciju. Moguće da često neće biti fokusirano na ono što rade svi u razredu. Kako si onda pomoći? Ovo je jedna tehnika udice. I kao što joj samo ime kaže, nekakvo povezivanje, stvaranje odnosa između nastavnika i učenika. I učenik koji ima teškoće je ipak samo učenik, samo dijete. I ako stvorite s njim jedan kvalitetan odnos, svakako će vam biti puno, puno lakše kasnije naučiti ga nešto. Tražiti od njega da ponovi zadatak, da ispravi nešto. Budite prijatelj, vrlo jednostavno. Budite prijatelj koji u razredu ima jedan autoritet, jedan dobar odnos i jednu dobru komunikaciju. Djeca sa teškoćama vam vrlo često razumiju tu svoju teškoću, znaju o njoj i prije nego što dođu rezultati timske obrade. Dijete koje ima jezično govorne poteškoće zna da ga drugi ne razumiju dok priča.
Dijete koje ima problem razumijevanja shvaća da svi drugi rješavaju zadatke, a da on nije razumio. I zbog toga često razviju narušenu sliku o sebi. Iz te narušene slike o samome sebi može se roditi ljutnja, bijes i frustracija. I upravo tu nastavnik treba biti onaj pomagač koji će biti okrenut prema pomoći. Djeca su često koja imaju teškoće povučena u društvu ili imaju izrazitu potrebu za pažnjom i za dokazivanjem. I bilo bi dobro da tu pažnju im dajete na određeni način, a isto tako da one povučene nekako ih ohrabrite da se osamostale i da pokažu ono što znaju. Kroz to sve nastavnik bi trebao pokazivati da mu je stalo. Kako to možete najbolje napraviti je dakle da se povežete na neki način sa učenikom izvan onoga samo što je školsko. Ako ste povezani isključivo kroz nastavni sadržaj hrvatskog matematike prirode, to će možda funkcionirati jedno vrijeme. Ali dakle, interes za ono što dijete radi izvan škole je nešto što će vas trajnije povezati. Taj interes za izvanškolske aktivnosti, za događaj koji su se dogodili preko vikenda, to je nešto što možete pitati dijete za vrijeme odmora, za vrijeme dopunske dodatne nastave i dati mu jednostavno vremena da priča o sebi, da se pokaže kao, isto kao dijete, a ne samo dijete koje ima teškoću. Ono što je kao meni kao učiteljici jako dobro je dogovoriti neki tajni znak za pomoć. Dakle, to je neki signal koji recimo dijete može pokazati da ne mora svaki put govoriti učiteljici trebam pomoć, ne razumijem, nije mi jasno. Jer neka djeca osjećaju u sebi da ih je sram to reći. Dakle, imaju neko određeno odbijanje od toga da nastavnika pitaju za pomoć. Pa upravo za tu djecu osmislim neki određeni tajni znak i isto kroz taj tajni znak se možemo povezati. Također, ta tehnika udice može biti i kod posebna razredna zaduženja. Dakle, iako djeca u nekim stvarima imaju teškoće, možda možete prepoznati neke njihove snage. Tako da upravo na tim snagama gradite odnos i dajte im neko razredno zaduženje. Naravno da to za vas nije novo i ovaj put samo gledajte na ta razredna zaduženja da ih iskoristite tako da i djeca sa teškoćama pokažu ono najbolje od sebe. I sad kad ste već naučili o teškoćama, kad ste primijenili tehniku udice, što sad, kako dalje? Ono što se postavlja uvijek kao pitanje je socijalizacija, ta interakcija djece. A interakcija djece sa teškoćama je svakako, svakako ono gdje oni trebaju pomoć. Prema dakle, istraživanjima koja su provedena 1997. ističe se da je uključivanje djece u redovne razredne sredine najveći problem je kako će djeca biti prihvaćena od ostalih učenika, jer prihvaćenost djece s teškoćama od ostalih ujedno ovisi o njihovoj uspješnoj socijalizaciji, ali i akademskom uspjehu. Dakle, što je bolja socijalizacija u razredu, to će oni nekako lakše naći svoj put do uspjeha. Ja kad bih najviše mogla zamoliti nekoga, tražiti pomoć u nečemu za svoje dijete, to je ono što je roditeljima nekako najbitnije. Kako se moje dijete osjeća u tom razredu? Je li sretno? Je li sigurno? Je li ga neko možda zbog toga kakav je drugačije percipira, naziva pogrdnim imenima? Dakle, mi moramo biti taj moderator uspješne socijalizacije. Kako to činiti? Zapravo kroz vrijeme.
Pomoći će nam svakako sat razrednika, radionice, predavanja, ali i projekti. Projekti koje možete izabrati na e-twinningu, danas imate jako veliku bazu različitih projekta. I ti projekti ne moraju uvijek biti s naglaskom na učenike sa teškoćama. Evo, kada pogledamo projekt 22 dana dobrote, pa uključuje li i on učenike sa teškoćama? Svakako da uključuje i svakako da kroz tih 20 dana dobrote možda i učenik sa teškoćama može prema nekom drugome učiniti neko dobro djelo ili dobiti od nekoga nekakvu ljubav ili razumijevanje. Svakako, dakle, provodite razredne projekte, gledajte da je ta socijalizacija u razredu, da su povezani svi. I ono što svakako možete raditi sve više na radu timu. Uvijek kada spajamo učenika sa teškoćama, prvo ga pustite da on zapravo kaže s kim bi se najugodnije osjećao. Isto tako u izvanškolskim aktivnostima i rođendanima, to je jedna sitnica koja kažem uvijek na roditeljskim sastancima. Dakle, ne samo zbog djece koja imaju teškoće, ali evo danas su prisutni ti rođendani na koje se zovu djece, dakle manji broj djece, sedmero, osmero, da se te pozivnice baš ne dijele u razredu gdje ih možda 2/3 učenika neće dobiti. Dakle, tako da gledate i sa nekakvom prevencijom nekih mogućih loših osjećaja ili osjećaja odbačenosti kod svih učenika, pa tako i onda učenika koji imaju teškoće. Isto tako, znači, kad smo već naučili o teškoći, kada smo prošli i kroz socijalizaciju, dolazimo do pojma pohvale. Jako bitno za učenike sa teškoćama. To će vam na svakim preporukama, na svim nalazima pisati da nekako bi dijete trebalo pohvaljivati. I svakako da mi to radimo u nastavi i da kontinuirano pratimo dijete. Međutim, puno je bolje kad stvarno tu pohvalu damo pravovremeno. Dakle, nemojte očekivati samo zato što su učenici sa teškoćama, pa mi sad moramo ih hvaliti cijelo vrijeme, samo zbog toga što su oni nešto napravili. Ne, svakako gledajte da je pravovremena pohvala, da je onda kada je dijete dalo nekakav svoj trud, ulaganje, napor, dakle da ga onda pohvalite za ono što je napravilo. Isto tako, pohvala, kada govorimo o pohvali, ona bi trebala biti jasna, konkretna i kratka. Pa evo sad nekih primjera pohvala koje to nisu. Kada učitelj kaže, mnogo si napredovao od posljednjeg puta. Što to znači? Mnogo si napredovao od posljednjeg puta. Napredovao dobro od posljednjeg puta, dakle što se učenik misli? I dalje nije za bravo, ali kako je bilo prošli put, danas je još dobro. Tako da izbjegavajte te neke nejasne pohvale, želimo ih pohvaliti, ali mnogo je bolje jednostavno kroz jednu ugodnu neverbalnu komunikaciju jednostavno djetetu reći bravo, odlično. I to je konkretno, to je jasno, to je ono što će dijete sa teškoćama, ali i bez teškoća vrlo jasno razumjeti. Zatim ovo, sljedeće, izbjegavati dvosmislenost. Možeš bolje. Što to konkretno znači? Možeš bolje. Pa mislim, svi mi realno možemo bolje, ali kada dajete to djetetu kao povratnu informaciju, što ta informacija znači djetetu? Apsolutno ništa. Možeš bolje. Pa dobro, mogu bolje, ali za mene bi bilo puno bolje da je to konkretnije. Naprimjer, zaokružite ono što nije bilo dobro, napišite ispravak, a ne jednostavno možeš bolje ili možeš urednije, možeš ljepše.
Isto tako sljedeći primjer tih naših kritika nekako na satu jest koncentriraj se. Pa da može, dijete bi se već i koncentriralo. Svakako da i učenici sa teškoćama žele uspjeh, žele biti dobri. I u tom trenutku kad rade, koncentriraj se što mu to konkretno znači. Znači da jednostavno nije dobro što je napravio. A umjesto da kažete koncentriraj se, puno bolje je napraviti nekakvu malu vježbu, nekakav predah od aktivnosti, pa će se dijete kroz to više moći koncentrirati. Isto tako nemojte predviđati unaprijed, tipa ovo će danas biti jako teško ili ovo ćeš ti da znati bez problema. Dakle, to je nešto što zbunjuje djecu koja imaju teškoće, pogotovo teškoće razumijevanja, pa kad im vi još onda kažete nešto što oni ne razumiju, onda oni ne primaju od vas tu pohvalu. Isto tako pripazite na neverbalnu komunikaciju, gledajte djecu u oči, budite smireni, prilagodite ton glasa i vrlo jasno recite ono što je vaša poruka. Evo. I na samom kraju, kako uspjeti, kako ono što smo rekli danas da je teško je kad su teškoće. A kako ćemo to teško napraviti da nam ipak možda ne bude tako teško? Je zapravo isključivo jedino i samo suradnjom. I to bih voljela da bude nešto što ponesete iz današnjeg predavanja, da niste sami, niste sami u tom odgojno-obrazovnom procesu i da morate surađivati. Vi kao nastavnik, stručna služba u školi, s tim koliko vam oni mogu pomoći. Dakle, svakako budite okrenuti i prema stručnoj službi škole i tražite pomoć. Tražite pomoć. Možda imaju veliki broj učenika, možda vam ne mogu pomoći odmah, ali sama činjenica da tražite pomoć kad imate učenika sa teškoćama, možda će negdje u budućnosti donijeti nešto pozitivno. Isto tako, dakle, surađujte sa vanjskim stručnjacima, pitajte za savjet, nemojte se bojati nazvati. Stvarno, evo ja sve vanjske stručnjake koje sam zvala, uvijek su mi dali neke dobre informacije, nešto što sam iskoristila u radu i stvarno sam im zahvalna na tome. Mislite na one četiri faze koje roditelji prolaze. Te četiri faze su stvarne. Neke traju kraće, neke traju duže i razmišljajte da oni ne mogu biti o tome jednostavno odmah u suradnji i odmah kao partneri, ali da ćete kroz vrijeme doći do toga. Isto tako surađujte s učenikom. Učenik koji ima teškoće očekuje da vi surađujete s njima i očekuje zapravo jednu toplinu koju mu svakako možete dati. Organizirajte okolinu tako da i svi budu informirani o toj teškoći koje dijete ima, da prihvate, da budu tolerantni, empatični i tako na taj način zapravo možete jednostavno stvoriti iz teškoće jedno lijepo iskustvo u kojem neće samo učenik učiti, već i vi. Ali uvijek računajte s tim da je to proces, da će vam trebati izuzetno dugo vremena, ali nemojte se obeshrabriti jer vi ste nastavnici i zato ste tu. Na kraju, evo, mi kao učitelji svakako idemo prema uspjehu. Kažu da je put do neuspjeha popločen dobrim namjerama. Često mi imamo neke dobre namjere, pa onda nešto ne ispadne dobro. Da biste bili uspješni, svakako započnite sa učenjem, zatim sa suradnjom, prilagodbom i nakon što pokušate nešto sa učenicima koji imaju teškoće, svakako osvrnite se i pokušajte
provesti jednu kvalitetnu evaluaciju, odnosno vidjeti što je u mom radu bilo dobro, što je bilo loše, što još mogu popraviti, jer svako dijete sa teškoćama je individua sama za sebe. Nema krajnjeg recepta, nema neke tajne formule. Svako dijete je samo za sebe, ali ovo je nekakav pokušaj da se objasni što vi kao nastavnik možete učiniti da toj djeci bude lakše. I uvijek imajte na umu to da kao nastavnici, ako uistinu vam je stalo, ako ste spremni učiti, surađivati, prilagoditi i sebe, ali i druge, da ćete svakako uspjeti. Evo, toliko danas od mene. Ja se nadam da vam je bilo zanimljivo. Svakako, ako imate nekakvih komentara ili pitanja, pišite i zahvaljujem se. Doviđenja.